Svećeniku Miroslavu Bulešiću bilo je tek 27 godina kada je mučenički umoren u Lanišću, mjestu na obroncima Čičarije. Dogodilo se to 23. kolovoza 1947. nakon što je mladima podijelio sakrament Svete krizme i održao misu za obraćenje grešnika. Skupina komunističkih nasilnika koja je već pokušala prodrijeti u crkvu upala je u župni stan. Miroslav Bulešić pretučen je i brutalno ubijen nožem. Istarska crkva od vremena, od trenutka njegova mučeništva trajno je zadržala u sjećanju njega kao divan uzor za nasljedovanje. U jednom teškom vremenu kada se i na taj način, dakle i vlastitom krvlju trebalo svjedočiti o nekim načelima i vrijednostima duha, Miroslav Bulešić je bio postao divan lik, trajno zapamćen, kažem, koji je pokazao primjerom da se to može, da u njegovu srcu ima dovoljno snage koju mu je Bog dao za takvo svjedočanstvo. Miroslav Bulešić, koji je na Gregorijani završio i teologiju i filozofiju, u teškim je vremenima poslije Drugog svjetskog rata otvoreno govorio na što ljudi imaju pravo prema Ustavu. I nakon mnogobrojnih prijetnji neustrašivo je javno govorio i o slobodi vjere i vjerskoj diskriminaciji koja je bila na djelu. Zato je i položio svoj život. Sve ono što čitam u njegovim životopisima, ima još živih svjedoka, dosta, mnogo njegova života i djelovanja, kratkog pastoralnog djelovanja. Svi svjedoče o velikoj hrabrosti, ali o duhovnosti, o razboritosti, o dobroti prema čovjeku, ali i o tome da treba slijediti načela. Posmrtni su ostaci iz Lanišća preneseni na groblje u rodnu župu Svetvinčenat, a poslije u župnu crkvu u Svetvinčentu. Postulator kauze sluge Božjega Miroslava Bulešića je monsignor Jure Bogdan, rektor Hrvatskog papinskog zavoda u Rimu. U današnjem postupku za beatifikaciju pažnju smo usredotočili na činjenicu mučeništva. Sada se treba dobro pripremiti za beatifikaciju. Ne toliko na izvanjsku manifestaciju koja se dogodi i brzo zaboravi, nego na duhovnu pripremu. Treba dobro upoznati vrline i svećeničku duhovnost ovoga mladoga Božjega čovjeka koji je živio iz vjere. On je model za nasljedovanje. Svećenik čist, neporočna života, sinovski odan blažnoj djevici Mariji, čovjek crkve, čovjek Božji. Papa Benedikt XVI. 20. je prosinca odobrio kongregaciji za kauze svetaca da proglasi dekrete o proglašenju čuda, mučeništva i herojskih kreposti više slugu Božjih. Time se svećenika Porečko-pulske biskupije Miroslava Bulešića priznaje mučenikom, ubijenim, kako se u dekretu navodi, in odium fides, odnosno iz mržnje prema vjeri.